tribina daje dodatnu snagu ekipi. Moja tribina uvijek je vjerna Hrvatskoj. Moja tribina kaže ne rasizmu. Moja tribina bori se protiv diskriminacije. Moja tribina ne prihvaća govor mržnje. Moja tribina je puna domoljublja. Moja tribina odbacuje nasilje. Moja tribina poštuje protivnika. Moja tribina nikad ne prestaje navijati. Moja tribina respektira različite. Moja tribina prepoznaje fair play. To je moja tribina. To je moja tribina. To je moja tribina. Jeste li i vi na mojoj tribini? 15 kola bez poraza i 7 uzastopnih pobjeda, suma je Rijekinih uspjeha u dosadašnjem dijelu prvenstva. Dugo iščekivani jadranski derbi unatoč lošem vremenu napunio je Rujevicu, a domaćini su se na najbolji mogući način odužili pokisloj publici. Iako je Rijeka krenula silovito, lopte upućene prema Hajdukovom golu, većinom zahvaljujući izvrsnom Kaliniću, nisu pronalazile put do mreže. Promašene prilike su, kako to već biva, kažnjene u drugom poluvremenu, kada su Splićani iz prvog udarca u okvir gola, golom Futača, šokirali nešto više od 5000 gledatelja. Zgoditak postignut zbog pogreške Josipa Eleza, kao da je probudio inat u ovom bivšem Hajdukovom igraču, ali i ostatku momčadi, pa su u 10 minuta njegove lopte čak dva put zatresle mrežu iza gostujućeg vratara. Mislim da smo odigrali u prvom poluvremenu opet veliku tekmu, a protivnik, ja sam vam rekao, kvalitetan je Hajduk, nije bez veze, on u tako pozitivnoj seriji došao na Rujevicu, ali rekao sam, atmosfera i volja i želja i znanje, a preokrenuli su onda rezultat, znalački smo odbranili i tu mislim da smo bili puno zreliji nego u nekim utakmicama prije, tako da stvarno veliki kompliment i čestitke igračima. Rijeka je tako i u 25. službenoj utakmici na Rujevici ostala neporažena, dok Splićani ni u 17. službenom ogledu nisu dosanjali svoju pobjedu nad Rijekom. U sljedećem kolu Rijeka odlazi u Koprivnicu, u goste Slaven Belupu, trenutno 8. momčadi, koju je u subotu u Gradskom vrtu s 1-0 sladao Osijek. Nakon 4 godine Kek u svojim rukama napokon ima momčad koja, igrajući najljepši nogomet u Hrvatskoj, s lakoćom pobjeđuje, a s velikih 41 bodova, 6 više od Dinama, još uvijek vodi prvenstveni poredak. Velike zasluge za takav rezultat pripadaju struci, posebice sportskom direktoru Srećku Juričiću, kojemu ovo radno mjesto, usprkos karijeri nogometaša i trenera, predstavlja svojevrsnu krunu karijere. 12 sezona proveo je svojedobno igrajući za Rijeku, te sa 684 nastupa uživa status igrača s najviše nastupa za ovaj klub. 1986. zaključuje igračku karijeru, a desetljeće poslije započinje trenersku, tijekom koje je idućih 20 godina proveo vodeći klubove s Bliskog istoka. Osim toga, nekoliko je puta djelovao i kao izbornik, i to Bahrajnske, Omanske, Ujedinjenih Arapskih Emirata i Jemenske reprezentacije. 2012. postavljen je za sportskog direktora HNK Rijeke, gdje ubrzo vuče povijesni potez. Odlazi u Sloveniju po Bojana Prašnikara, a dovodi Matijaža Keka, najdugovječnijeg i najuspješnijeg trenera na Rijekinoj klupi. Dobro večer, dobrodošli u još jednu emisiju, nogometnu emisiju. Rijeka je slavila u jadranskom derbiju, ali to je već uobičajeno, ništa novo. Dobro večer, Srećko Juričiću. Dobro večer. Srećko Juričić je povijest NK Rijeke. 50 godina si tu negdje u klubu od pionira. 11. 10, tako godina. Da, 50 godina, da, pola stoljeća NK Rijeke. Uvodu nije rečeno da si igrao i finale kupa protiv Dinama 94. A to sam kao trener bio, kao trener, smo igrali finale kupa protiv Dinama. U Zagrebu je bilo 1-0 za... 1-0, a ovdje je bilo... 2-0 za Dinama, u Rijeci bilo 1-0 za nas. Dudo Pavlić je pokon dao gol u 8 minuti, ali tu je stalo. Da, onda. Tu je stalo, da. A da kažem da su tada... Da tada trener Dinama bio Čiro Blažević, a direktor kluba bio Zdravko Mamić. Tako je. I su kod danas. Evo na Janske. Da. Nakon utakmice s Dinamom 5-2, predsjednik kluba Mišić je rekao: s ovakvom igrom i atmosferom nitko nas ne može skinuti s vrha. Rezultat toga je 7 pobjeda za redom. Pa, imali smo i prijašnjih godina dobru ekipu. Sad se još, dobra ekipa je i sada. Sad se još posložila da su kliknuli između sebe, da je kliknulo između njih i trenera. I stvorena je jedna atmosfera pobjednička. To se dogodi
I ja vjerujem da to može duže trajati jer vidim koliko igrači to želi i kako rade na trenizima. Dobro, 7 pobjeda. Bilo je problema na više načina. Pobjede stvarne su iz prekida, iz lijepih akcija, iz revije golova. Da, pa to je nogomet. Raznovrsnost. To je nogomet, raznovrsnost. Daš koji put napadaš da gol, koji put iz prekida daš gol, koji put je autogol, damo glavom, damo iz kontranapada. Znači, stvarno je ekipa koja možemo igrati i na kontranapade, možemo igrati na pol kontre, možemo igrati protiv postavljene obrane. Normalno da nije uvijek sve glatko, da. Ali ta raznovrsnost nas čini sada da smo tu na vrhu. Da, u prelaznom roku ti si vodio koncept prelaza roka, tvoj prvi suradnik Ivan Mance, tu je trener Matijaš Kek i predsjednik kluba Damir Mišković, vi to svi zajedno dogovarate i onda tu potpisu Aminu je predsjednik kluba. Normalno. Tako je, od prvog dana smo uspostavili takav način rada, gdje sigurno da imam ja važnu riječ, ali nijednu odluku ne donesemo, a da se svi ne složimo. Znači, uvijek je tu i trener, i predsjednik, i dopredsjednik, i normalno Ivana, pomoćnik. Srećko, u prelaznom roku otišli su Bezjak, Tomasov, Moćinić, Brezovec, Balaj, Roši, Samrđić, Lešković, Vargić, Kajević, Zlomisliš, Kvržić, Datković i Bertoša. Da, kad bi se ova ekipa sastavila, isto bi se vodila za 14 igrača. Isto bi bilo vrhu. Bilo je malo panike, navijači su govorili šta, rasprodali smo sve, kako se borite. Ne, da, nisam nikad to tako gledao. Ja mislim da je čak u jednom intervju baš za Novi list prije u to vrijeme sam objasnio kako smo bili prisiljeni, zadatak smo si zadali da smanjimo broj igrača. Da. Mi smo imali pod ugovorom 51 igrača. Da, bila je druga ekipa tu u pitanju. Da, i 51 igrača pod ugovorom. Mi smo željeli doći na oko 30, 33, 35 maksimum da igrači imamo pod ugovorom. Znači, trebalo je otići 15-ak igrača. Uvijek nam je glavna vodilja da nam je ekipa jaka. Znači, ti igrači koji su otišli, uvijek je bilo u mislinama da moramo ostati jaki. I to smo stalno radili. Znači, kad se pogledala ekipa koja je ostala, na kojim mjestima su koji igrači, mi smo imali jaku ekipu. Sigurno da ovi svi igrači koji su otišli, kad bi se od njih sastavila ekipa, bila bi to jedna ekipa koja bi se borila za vrh HNL-a. Da. Dobro, ali uvijek nam je glavni cilj da ostane na ekipa jaka i sad smo smanjili taj broj igrača. Od kuda se izmislio Gorgona, na primjer, koji je prošle godine u Austriji zabio 19 golova? Da, Gorgona smo još pogledali prošle sezone, prije godinu dana, ali bio nam je preskup i nije nam bio dostupan. Ove godine je on bio slobodan igrač. Nismo mogli doći do njega jer on imao namjer otići u jače lige. Međutim, stjecem okolnosti, par ponuda i gdje je on namjeravao otići je propalo. I u tom trenutku smo se pojavili mi sa našom ponudom i naš nastup je bio takav koji ga uvjerio da je dobro doći u Rijeku. Tako. Sigurno nismo puno potrošili, tako smo sretni da smo dobili takvog igrača. Tako da, nevjerovatno, da. Da. Elez zabio dva gola sada. Elez je stoper, to je tvoja struka, mislim. Pa tu smo imali situaciju da smo znali da nam trebaju stoperi. Znači, Samrđić je bio na odlasku, njega nismo mogli zaustaviti nikako. Lešković nije želio produžiti ugovor po našim uvjetima, a mi nismo mogli prihvatiti njega jer su bili previsoki. I tu smo imali muke za izabrati pravi igrače koji će nadoknaditi tako kvalitetne igrače. Evo, izabrali smo znači Eleza i Šofranica. Ja mislim da su oni kvalitetom ravni igračima koji su otišli, a postoji mogućnost da budu još bolji. Ali pričekamo o tome sad, za sada. Eles, zanimljivo, on je na posudbi iz Lacija. Da, on je sa mogućnost otkupa. Ne? On je za Hajduk odigrao 60 minuta u tri utakmice, sve zajedno. On je kao jako mlad da tiše već u Lacija, tako da se ne zna, njegova prava vrijednost se nije znala. Da, tada je 400.000 eura je Lacio platio za njega. Da, nakon toga je normalno kao mladi igrač nije mogao odmah igrati u Laciju.
otišao igrati u talijansku drugu ligu jednu sezonu. Grosseto, pa Homert. Pa u Mađarsku i na kraju u Dansku. U Dansku, da. Presudno je bila ta utakmica u Danskoj, gdje on stekao iskustvo i na kojem se vidjelo da je on u stanju dobro igrati i u našoj ligi. Tu smo to vidjeli. Sada je odigrao 76 utakmica sve zajedno. Uh-huh. Od toga 5 golova je dao, 2 sada. Preokrenuo rezultat na Rujevići. Da, do, stoperi nisu zadužni da daju gole, ali lijepo kad svako toliko daju gole. Sjećaš nekog svog gola, tvojeg gola, sjećaš? Pa ja sam jako malo dao, ali dao sam. Poti Zvezde glavom. Sjećaš se 1-0 proti Zvezde, ja sam dao rijetko, ali su uvijek bili važni. Poti Zvezde glavom, sjećam se. Uvijek je bilo 1-0 kad bi ja dao gol. Dobro, igrao počeo. A dao sam ih 4-5. Počeo si kao zadnji vezni, pa libero. Da, zadnji vezni. Igrao sam čak i desnog veznog, a najviše sam igrao na mjestu stopera ili libera. Da, da. To je legendarni tandem ti i Zvezdan Radin. Da, ja i Radin smo dugo vremena igrali zajedno. Sad kad gledam unazad, onda mi je žao. Nije mi žao što smo mi igrali, jer mi recimo mladi igrači koji su tada stoperi dolazili u Rijeku nisu imali šanse 7-8 godina igrati jer smo uvijek mi igrali. Da, jedino već se Šugar uspio pridružiti i odigrati nešto utakmica kad smo mi već bili na odlasku. Da, da, ti si bio u ekipi koja je ušla u prvu saveznu ligu 74. godine, Rijeka Novi Sad 4-1. Rijeka Novi Sad 4-1 na Kantridi, je li tako da, bilo? Da. To je bila generacija Bobića, Jurišaka, da, Banane, ja sam potpisao Kocijančića. 72. godine za Rijeku kao 17-godišnjak. Čak sam morao igrati sa specijalnim liječničkim pregledom, sam bio premlad. Trener Žigante. Marcel Žigante, pokojni prvi. Da. I onda je sve krenulo svojim tijekom. 74. smo ušli u prvu ligu. Da. Onda je došlo stabilizacija u prvoj ligi, pa osvajanje kupova. Pa evropske utakmice sa Srećko, Juventusom i Realom. To ćemo poslije. Da vidimo malo, kod Žiganta si počeo. Prije toga bio Mrvoš kao Mrvoš je bio, da, legendarni Mrvoš. Trener pomlatka Rijeke. Pa Šangulin Lukarić. Šangulin Lukarić. Ušli su u ligu 74. Da. I od onda Rijeka nikad nije ispala. 43 godine za redom proligaš. Da, tako je. Tako je. Onda imamo Gojko Zec, Dragutin Spasojević, Čiro Blažević. Čiro Blažević, Marijan Brnčić i Skoblar. Tako je, to su tvoji treneri na Kantridi. Da, da, da. Je. Imali smo sreće, imao sam i ja sreće što su sve to bili dobri treneri. Puno sam od njih naučio i kasnije sam primjenjivo u radu svom kao trener. I od Spasojevića, od Čire i Brnčića i Skoblara. Svaki imao nešto specifično što sam ja nastoji ugraditi u svoj rad, u svoj trenerski rad. Da, razgovaram sa Skoblarom nedavno. Hvalite, treba biti gost možda u jednoj sljedećoj emisiji. Još ko te hvali ko sportskog direktora i ko igrača, bio si kapetan ekipe protiv Real Madrida, je li tako, 84. Da. Kad je Kek bio tu i gostovao u emisiji, mislim, prije 2 tjedna, tamo je bila godišnjica nad Realom pobjede. Te, ja mislim 24.10. bilo tako nekako. Točno, 24.10. Da, da. Da. A to je velika utakmica, da. Mislim da je to najveća utakmica u povijesti Rijeke. Bez obzira, pustimo Stuttgart i ovo sve drugo. Jer vremena su takva danas da Rijeka Real više vjerojatno neće nikad više igrati. Jer su škare biznisa raširile na tu. Pa zanimljivo je da smo u tom trenutku mi bili ravni da kvalitetom i igrom Real Madridu. Teško da bi sad ekipa Rijeke mogla biti ravnopravna jednom Realu. Ali bi bilo bolje nego Dinamo, kažemo, recimo. Ja, vjerujem da bi. Ja bolje nego Dinamo po Dimiona, kažemo. Ne. Ne bi ovaj se veselio ili pričao o nevoljama drugih, neka da bude. Ovaj, da. Idemo još malo da vidimo ove stopere. Da. Prije smo pričali Mitrović. Mitrović od otpisano koji nije htio potpisati ugovor do reprezentativca. Sve u 2 mjeseca. To je još jedna potvrda koliko je nepredvidiv nogomet. Znači, Mitrović je bio već mladi reprezentativac dok je igrao u Cibali. Da. Zbog svojih dobrih igara mi smo ga i uzeli u Rijeku. E, sada se treba dokazati u Rijeci. Stjecajem okolnosti, on je dobivao prilike i igrao je dosta utakmica u zadnju godinu dana. On je čak prošle sezone igrao više utakmica nego Lešković. Da. Tako da, nama je on bio
mi smo željeli da on ostane duže, da sad ono što je stekao iskustvo od mladog reprezentativca da postane pravi igrač. I željeli smo da on ostane. Dobro, uvijek postoje igrači, imaju svoje menadžere, imaju svoje ciljeve, svoje planove. Tako da je on u jednom trenutku nije želio potpisati ugovor pod ovim uvjetima, ali poslije je shvatio i njegov menadžer, bili su razumni, vidjeli su da je važnije da igra nego da zbog određene svote novca pauzira duže. Možemo reći da je njegov menadžer Ivan Tarzan Cvjetković bio korektan u ovoj priči. Je. I on tvrdi Tarzan da će Mitrović, kad bude odlazio, napravi drugi transfer u povijesti Rijeke poslije Kramarića. Ja se nadam, ja ne bih to tvrdio jer je sve nepredvidivo, ali sve ide u tom pravcu za sada. Mlad je reprezentativac Hrvatske, vidi se da je perspektivan i sigurno trebao bi napraviti dobar transfer. Mitrović u reprezentaciji, ali tu je sad i Bradarić dobio poziv. Znači, dobro se radi. Pa, svakako je veliko zastupan našeg stručnog štaba da ti igrači dolaze u reprezentaciju. I prošle godine smo imali u jednom trenutku 7-8 reprezentativaca u reprezentaciji Hrvatske. Sad opet, što je potvrda tog dobrog rada, da se ti igrači dobro razvijaju u našoj sredini. A kad Rijeka igra tako dobro, onda mora biti neki igrač koji se tu ističe uvijek. Ajmo još malo dvije riječi o jadranskom derbiju. Po pitanju taktike i mislim, ne ulaziti u analize Keko. Znam da ne voliš pričati o Kekovom radu. Ali dobro, ali idemo malo. Trener si, 17 godina si bio trener na Bliskom istoku, ovdje si bio trener Rijeke, u Sloveniji bio si trener Istre, ili tako, iz Pule. Pa sigurno da imam ja svoje mišljenje i svoj pogled na sve to, ali nikad ne želim kao sportski direktor izlaziti. Da, možeš malo otvoriti. Sigurno da mogu nešto. Otvoriti gledateljima oči i reći kakva nogama je to Rijeka igra danas. Mislim. Prvo poluvrijeme pogotovo. Da. Razgovao sa Kekom danas, Kek je oduševljen prvi poluvremenu što nikad nije govorio toliko lijepo o svojoj ekipi. Da, ne bih želio da previše hvalim svoju ekipu, ali recimo najjednostavniji izraz bi bio da su uigrani, da postoje linije kretanja koje se poštivaju. Znači, svako zna svoj posao u toj igri. Lani je bilo primjedba da je neki industrijski nogomet, da nije to lijepi nogomet. A stvari u tome da je to... Defanzivni nogomet, bunkeraški nogomet. Da, a to su sve bile krive teze. Jer i lani kad smo igrali, uvijek smo imali najbolje strelce, uvijek smo davali najviše golova po sredinama, uvijek smo imali posjed lopte i u gostima i kod kuće veći od ostalih. Znači sad je, što se primjeću u našoj igri, to je ta tečnost i razumijevanje. I što smo dobili još par igrača koji jednostavno rečeno znaju igrati, da ne objašnjavam previše. Rijeka je drugi nogomet sada, atraktivniji, ljepši. Zato je došlo par igrača koji razumiju igru, koji imaju Vešović, Gorgon, tehniku da igraju. Naprijed Gavranović, iza njega Andrijašević. Andrijašević je pun pogodak. Slažeš? Da. Sad je to kad svi znaju igrati i još svi mogu trčati. I još ako je to zajedništvo, onda je to bogatstvo. Slažeš da Andrijašević pomogao? Da. Nikad nije igrao tako dobro. Sad već svi klubovi čitaju, prate nas, znaju kako igramo, ali teško je to spriječiti. Znamo svi kako igra i Barcelona, znaju kako igra Bayern, znaju kako igra Juventus, pa je teško spriječiti neku ekipu ako je ona tako dobra. Tako da je sad, što mene kao bivšeg trenera zadovoljava, je to da rijetko dopustimo protivniku da nam ugrozi gol. Znači, čim se lopta izgubi, napadne se protivnik odmah na njegovoj polovici. Da. Svi to znaju, svi to pokušavaju vježbati, ali rijetko ko ostvari. Ostvari svake. Naše ekipe sad u ovom trenutku to ostvaruje. Brzo uzmemo loptu, ne damo protivniku da igra i onda kroz igru dolazimo u prilike za gol. Samo želim da to traje što dulje. Da. Imamo ona desna strana je ubojita. Imamo Ristovski koji igra nevjerovatan igrač, je li tako? Orbitiva iz Makedonije. I Vešović po toj strani igraju stvarno dobro. Da. Igraju dobro. Različiti su igrači na desnoj strani, različiti su igrači na lijevoj strani. I to što se događa na desnoj,
neće se događati na lijevoj, ali zato igrači koji su na lijevoj strani odrađuju neki drugi dio posla. Sredinu, Vešović ulazi u sredinu, zatvara. Imali smo, kako smo sastavljali ekipu, kako je bila i prijašnjih godina, bili su jedno vrijeme Kvržić ili Jugović i Tumečak. Pa isto bili smo jako prodorni po toj strani i probijali bi češće po toj strani. Imali smo onda i sreću da je bio i Leovac jedno vrijeme, pa smo po oba dve strane. Ali ekipa je sad takva, trener je složio to. Na jednoj strani možda više napadamo, na drugoj manje, ali svako radi, svako ima svoju kockicu i svoj dio zadatka u toj igri. Dobro, trener Kek je bio na medijskom ražnju nakon remija protiv Cibali u Vinkovcima. Nakon toga ostvario 7 pobjeda, dobio Dinamo 5-2 i 7 pobjeda u Rincu. Da, bio je na trenerskom ražnju i prije toga. I prošle, da, da, prošle zaraz. S čim se ja nisam se nikad složio sa svim tim stavovima i argumentacijama. Siguran sam da je trener Kek jedan od najboljih, ako ne i najbolji trener u našim krajevima. Sigurno da on ima svojih mana i da se uvijek može naći greške koje se napravio. Greške rade i Mourinho i Guardiola. Kad gledamo televiziju, vidimo da treba je napraviti ovo, treba je napraviti ovo, zašto je mijenja ovo. Znači, sigurno da i trener Kek radi greške. Ali je uspio napraviti ekipu, uspio napraviti igrače. Mi smo već 3-4 godine u vrhu hrvatskog nogometa. Igrali smo jako dobro Europu, što naše hrvatske ekipe teško odigravaju. Osvojili smo trofeje i stalno smo prvi i drugi. Jel? Ko je danas za tebe? Samo sam htio još reći, znači oni argumenti da što su napadali se Keka, već sam prije objasnio da nije to tako bilo. Po meni nije tako bilo, sigurno će neko imati neko drugo mišljenje. Ali uvijek smo igrali dobru obranu, uvijek smo imali igrače. Dobro, zamjerili smo tebi prelazni rok, tebi zamjerali prelazni rok, nema igrača, nema oreva. Pa da, to je nogomet u svim zemljama svijeta. To je ljepota nogometa. Da, uvijek ima se svoje mišljenje. Moglo bi biti ovako i moglo bi biti onako. Imamo ovaj pogled. I sigurno da se koji put i promaši, ne može se uvijek sve najbolje napraviti. Ali ja mislim da smo relativno uspješni. Nisi ti bio, zvao te Ježiš, bivši predsjednik. Da. Zvao te Turčić, bivši predsjednik nakon njega. Koment pokojni ti je ponudio mjesto trenera 2011. godine, nakon 10 kola, izbjegavao si sve. Da. Najbliže bilo je predsjednik Turčić, već sam bio na razgovoru i u zadnji čas sam odustao. Pametno. I bio je predsjednik Ježić u Dubaju kod mene, on je došao za sportskog direktora. Ali nismo se uspjeli složiti. Čini mi se da je bolje tako. Nebo i potis. Da. Ipak je lakše. Lakše je doći u sređeni klub nego u klub koji ima problema. Mogu nešto reći. Tvoja dva najbolja poteza su to što si odbio Ježića i Turčića. A pa ne bi, ne znam, ne bi. To je moje mišljenje, ne govorite. Može bi. Moram priznati da je lakše kad se dođe u sređen klub gdje je financijska situacija sređena, može se raditi. Često prije toga u Rijeci nije bila tako sređena situacija i sigurno ti sportski direktori koji su bili prije mene u situacijama gdje nije financijska situacija sređena su imali probleme i nisu mogli raditi ovako. Da. Mišković je rekao nedavno, prije početka prvenstva, još u fazi prelaznog roka, rekao je Mišković da će ovo biti najjača rijeka svih vremena u njegovu, najjača rijeka njegova mandata, znači 4,5 godine. Da, ja nisam tako uvijek optimista i uvijek tako siguran. Naš predsjednik je uvijek siguran i izlazi sa svojim stavima. Ja sam uvijek malo rezerviranije, ne bi tako se zaletio nikada. Ali evo, pokazuje se da često ima pravo. Da. S tobom su rađeni 40 nešto godina, teško uvijek izlačiti. Pa ne, koliko su, 40 godina su rađeni negdje? Pa ne znam kad sam dobio nagradu za najboljeg igrača Pereda Dakovića. 17 godina si imao. Da, i manje, ja mislim. Idemo iz početka teksta da raščistimo, iz početka uvodnog priloga. Ono, išli si po Prašnikara, a doveo Keka. Daj jedan put da to raščistimo za uvijek. Ja sam to neki dan pisao. Da, neki dan sam isto pisao. Da, ne znam. Evo tako, mi smo, kad smo odlučivali ko bi mogao biti trener, došao sam dva imena
to su bili Prašnikar i Kek. Mm-hmm. Ja i dopredsjednik Čula smo krenuli u Sloveniju na razgovor s oba dvojicom. Mm-hmm. Razgovarali smo s oba dvojicom, pogledali smo njihove poglede na nogomet, na život, na treninge i normalno iz toga, iako smo mi izašli sa tim da trener Kek je taj koji bi mogao Rijeci napraviti dobar posao. Ne bih htio time nikako obezvrijediti trenera Prašnikara jer on je legenda slovenskog nogometa, imao je velik uspjeh, radio u Njemačkoj, radio je selektor, je bio svakde, ali recimo u tom trenutku nama je više odgovarao trener Kek. Da. Znači to je čista istina. Tako. Dobro, da rečistimo to. U prelaznom roku, šta smo rekli, imamo Milan Radović, imamo kolegica Marijana napravila razgovor sa Radovićem. Radović, 4 minuta, Milan Radović, naš stručni komentator, tvoj suigrač iz lijepih vremena. Da. Osvajanja kupova. Sa mnom je u društvu nekadašnji suigrač našeg današnjeg gosta, generacije Rijeke koja je 2 puta osvojila kup, te prvi strijelac prve Jugoslavenske lige 81. godine, gospodin Milan Radović. Dobar dan. Dobar dan. Recite mi evo za početak, gospodin Juričić, kakav je bio kao suigrač? Pa čite, mi smo u tom periodu kad sam ja došao, u biti to je kažu ljudi, do sada najsjajnija generacija Rijeke. Ovo što ste vi rekli, osvojili smo 2 kupa, bili prvaci Balkana, došli smo do četvrtfinala Kupa kupova, tako da napravili smo jako dobar rezultat. Srećko Juričić igra u ono vrijeme libera, Radin ispred njega, tako da su kao tandem bili idealni. Mogu reći slobodno da su kojim slučajem igrali u Zvezdi, Partizanu, Hajduku ili Dinamo, da bi bili standardni reprezentativci, međutim, tako je to. Mi smo bili u ono vrijeme 5., 6. klub, iako je i to veliki uspjeh za nas u bivšoj državi. I bio je kao igrač odličan, sve je očistio, sve što je Radin propustio, to je on očistio, tako da je sve bilo u redu. Što imate za reći o njemu kao treneru? Pa, mogu reći ono što znam. On je dosta bio vani, tako da je napravio dobre rezultate. I jedan period je bio i trener Rijeke, gdje je izgubio finale protiv Dinama. Ali dobro, zahvaljujući normalno tom rezultatu je i otišao vani kao trener, tako da je napravio dobre rezultate vani. Trenutno je u ulozi sportskog direktora HNK Rijeke, gdje je zajedno sa svojim pomoćnikom Anceom i trenerom Matijašom Kekom napravio jednu Rijeku koja ne zna za poraz. Da, napravila se Rijeka koja trenutno igra najljepši nogomet. Igramo najljepši nogomet i nisam toliko upoznat sa poslovima u klubu, tako da ne mogu reći, ali šta je sve za taj period napravio, ali kao kolektiv i njegov pomoćnik Mance i gospodin Kek, sad su napravili pravu Rijeku. Tako da možemo biti svi zadovoljni. I za kraj bih vas još zamolila taktičku analizu proteklog jadranskog derbija. Pa dobro, mi smo tu utakmicu jako dobro ušli i dominirali smo cijelo prvo poluvrijeme. Šteta što nismo dali gol u tom periodu. Mislim da bi Hajduk onda teško prošao. Međutim, kako je utakmica odmicala, prvo poluvrijeme se završilo 0-0. Drugo poluvrijeme je Hajduk se, ne mogu reći da se otvorio, ali je izašao sa tim, sa 2-3 igrača napred na naših 16 metara, onda malo potpomognut vjetrom, dobio je to pogotovo ta lopta degažirana bez veze, ali je futač pratio to i dao odličan gol, moramo priznati.
Međutim, ono što je za nas super i što je mi smo prvi put da gubimo pa se vraćamo u utakmicu i još gubimo utakmicu protiv Hajduka. Zna se ko je Hajduk. Vratili smo se u utakmicu, dobili utakmicu, to je super stvar, tako da ispunili smo želje naše i navijača i normalno ostali i na toj istoj razlici u odnosu na Dinamo. Srećko, Radović je bio poznat po tome, nekad su novinari putovali s ekipom, ako se sjećaš, putovali smo zajedno, autobusima, vlakovima. Radović je dan prije utakmice često bio bolestan, uvijek ga nešto bolio, nije trenirao, a drugi dan bi zabio gol. Da, već su bile anegdote na njegov račun. Uvijek bi četvrtak i petak ga nešto bolilo, gdje on ne bi mogao trenirati, ali onda je bio svjež na utakmici. Nije to baš bilo uvijek, ali već je došlo do toga da mi kažemo da je uvijek. Sjeća se na utakmica u Tuzli, protiv najjače slobode svih vremena sa Šećerbegović, Saralić, Muno Hasanović i društvo. Geca. Niste izašli preko centra. Jedna kontra desnica, Radović gol, 1-0, gotova utakmica, igrač utakmice Mauro Ravnić. Da, bilo je puno utakmica, sjećam se ove. Iako je tamo u Tuzli važila uzrečica Geca lica, evo vam matrica i nema lijeka dok ne dođe lijeka. Da. Ali ovaj put bilo je lijeka. Da kažemo da je za Slobodu Tuzli igrao i legendarni Enzo Zadel, koji je tako? Enzo Zadel je legendarni naš igrač. Da, Enzo Zadel. Srećko, podijelit ćemo jedan dres NK Rijeke, ćemo podijeliti sutra ove. Ali da vidimo sad Facebook pitanja. Može malo pitanja, a? Može. Može, vidimo. Nikola Cimeša, redoviti naš ovaj. Pozdrav i hvala Srećku i pomoćniku Ivanu na dovođenju ovako kvalitetnih igrača koji su nas svi oduševljavaju svojim igrama i zalaganjem. Pitanje, što ako u zimskom prelazu u roku dobijete ponudu da prodate nekoliko vrhunskih igrača? Hoćete li prodati bez obzira na osvajanje prvenstva? Ako dođe ponuda za neke igrače? Svakako ne je cilj da zadržimo ovu ekipu na okupu. Sve ćemo napraviti da nam ekipa ostane konkurentna i snažna i za drugi dio prvenstva, iako ni ovaj još nije gotov. Svaki prelazni rok i ljetni, zimski, postoje situacije gdje ima igrača koje ne možemo zadržati. Ko bi to mogao biti? Ne bi. Mi ćemo nastaviti sve zadržati, ali još postoje... Još Šuban je jedno nedavno rekao da nije bitno koga prodaš, nego koga dovedeš. Da, znači mi ćemo sve napraviti da nam ekipa ostane jaka i da ostanemo u borbi za prvo mjesto do kraja. Sanjin Čiković, pozdrav gospodin Jurić i čestitke na dobro obavljenom poslu. Te pitanje, koji igrača iz HNL-a bi volio vidjeti u riječkom dresu? Pa sad imamo tako jaku ekipu da vrlo teško neko iz drugih kluba bi bio neko veliko pojačanje za nas. Igrači koji bi bili pojačanje su, igraju najčešće su iz Dinama ili recimo iz naših konkurenta. Jel Srećko, Šofranac, Matijevac, Matej? Da sada ne bi rekao ko bi, ne bi imao toga. U ovoj ekipu se teško ulazi. Da. Šofranac čeka reprezentativac Makedonije, Matej Rumulj koji je sjajan tehničar, ne može Martić ući. Koji je igrao prvu talijansku ligu. Prvu talijansku ligu. Čanadžija koji je igrao standardno u speciji. Teško se ulazi. Čak i Maleć koji je ozlijeđen, teško sada. Da. To je dobro jer imamo roster, ako nam je neko povrijeđen i čuti karton opet. Dva žuta Ristovski, na sljedećoj utakmici Ristovski biće to sigurno hendikep jer su sad oni ponajbolji igrači i ekipa je formirana, ali ja mislim da imamo dovoljno dobre igrače koji mogu odigrati isto tako dobro. Evo Rajko Velimirović kaže, rođeni smo iste godine i molim Srećka da mi odgovori što je radio od 85. do 93. godine, jer ne mogu naći taj podatak. Ja sam u Belgiji igrao od 85. Za Genk. Genk, da. Od 85. 86. i 87. 87. sam se vratio u Hrvatsku i već sam 87. krajem godine postao trener Pazinke.
Znači, trenirao sam Pazinku u to vrijeme, pa onda Grobničan. Onda sam išao u Sloveniju, trenirao sam Kopar i Ajdovščinu. Znači, to je to bilo i 92. krajem 92. sam se vratio i postao trener Rijeke. Da. Bio si pomoćnik Mile Tomljenoviću. Da, onda mjesec dana sam bio pomoćnik Mile Tomljenovića, onda sam postao trener. Marko Brozičević. Pozdrav gosti, čestitke na dobro odrađenom prelaznom roku. Tko je po vama najbolji igrač kojeg ste doveli u Rijeku od kada ste na funkciji sportskog direktora? Sad bi trebao opet izabrati nekoga. Bilo više. Meni se jako sviđao. Ne znači da je najbolje, ali recimo Mojzes, Kramarić, tako to su to bi bili. Da, Mojzes je prvi sad u Brazilu sa svojom ekipom. Da, Palmeiras je prvi u Brazilu, da. Recimo, on mi je onako prirastao srcu. Mojzes i Andrijašević, tu su, da? A to je taj stil, da. Ovaj Andrijašević malo konkretniji u završnici, a Mojzes više učestvuje u igri. Da. Pa najbolji potez je zapravo to što ste zadržali Prskala. Rekao si mi prije da je Prskala najbolji vratar u HNL-u. Pa to je moje mišljenje. Ne bi sad htio previše hvaliti ili govoriti o našem golmanu, ali dobar je golman, dobio svoju priliku, već je prije pokazivao naznake izvrsnog golmana dok je bio Vardić. Čekao, radio je. Sve utakmice koje je ušao kada je Vardić bio povređen ili imao kartone je izvrsno odradio i to nas je nagnalo da mu damo povjerenje. Jer je čvrst karakter, dobar čovjek i dobar golman. Saša Pinelić, sjajni Srećko, odlični libero, sjajan sportski direktor. Srećko, hoćemo li dosanjati naš san? Evo, lani smo krenuli na taj put, sad smo sve bliže. Sad nema odustajanja, moramo ići do kraja i nadam se da ćemo uspjeti. Utakmica po utakmici, što bi rekao Kek. Da. Teško je naprijed govori šta će biti za 6-7 mjeseci. Puno je tu utakmica, ali kako smo krenuli, kako radimo, kako je ekipa. Kako se igra. Vjerujem da možemo stići do kraja. Da. Ali to je nogomet, ne možeš biti siguran u ništa. Da, Kek je rekao da ima 36 kola na kraju se ovo. Odigrali smo ih 15. Ali je rekao da ova ekipa može svakog pobijediti svoju formu. Da, to je dobra. Hoćemo to. Dobra ideja, jer stvarno može. Ta ekipa može svakog pobijediti, tako? Da. U stanju svakog dobiti. Da. To je najbitnije. A onda bi mogli stići do kraja. I Dinamo u Zagrebu 3. prosinca. Da, to će biti jedna važna utakmica. I uvijek je sa Dinamom derbi važna utakmica. Da li je to ključ za +6 otići na proljeće? Pa, gledajući iskustvo i gledajući sva prvenstva, teško da se tako brzo riješi prvenstvo. Vrlo je važna utakmica radi samopouzdanja ekipe, radi starta u novu sezonu. Tako da nisu samo bodovi pitanje, nego i drugo sve. Idemo, tu ima tu neka bezimena. Ivica Mateja, pozdrav Srećku. Moje mišljenje je da nije tako važno da li ćemo dovesti nekog igrača, kao što pitaju mnogi. Najvažnije je da se ne raspe ova sadašnja momčad sljedeće zime. Ako ostanu svi, prvaci ćemo biti. Pa recimo da se mogu složiti s tim više. Vrlo je važno da ostanu ovi. Mi ćemo pokušati dovesti još, ako bude moguće nekog, da pojačamo ekipu. I vjerujem da će ova ekipa ostati na okupu. Uz to što sam rekao da postoji uvijek u svakom prelaznom roku nešto što ne možemo napraviti jer igrač ima ugovoru ili je takva situacija da želi otići, to onda mi ne možemo. Da, ne možemo zvati igrača ako dobija tamo. I ako ima ugovor da može otići. Da. Evo, Darko Janjatović pita da li se razmišlja ukoliko se proda Mitrović da se pokuša vratiti Samardžića, pogotovo što na ljeto ističe postupa za Josipa Eleza. Da, to je sad ta situacija sa stoperima. Mitrović je sad najizloženiji, on je u izlogu, igra za reprezentaciju. Vjerojatno će biti ponuda. Ja vjerujem da će on ostati do ljeta. A ako slučajno tada dođe takva ponuda gdje će on otići, i Samardžić je jedna od opcija.
Zeleza već znamo, imamo opciju da ga možemo otkupiti i vrlo izgledno ako ovako se nastavi igrati, ako ovako mi igramo, da ćemo mi tu opciju otkupiti. Imamo Mauro Šepić. Da li imaju kakvo pojačanje u vidu tijekom zimskog prelaznog roka nekog u razini Marija Gavranovića? U tom rangu hvala Šepić. Da, mi bi svakako bi volio dovesti pojačanje nekog u razini Marija Gavranovića, mislim ili u napadu ili u obrani. I sada već planiramo i gledamo ko bi to mogao biti. Moram napomenuti stalno da je naš budžet nije takav da možemo potrošiti koliko hoćemo. Znamo koliko možemo potrošiti i trebamo pažljivo izabrati igrače. Znači, da bi rekao Miško, živjeti od svog rada. Morate stvara da bi prodavali, ne? Da, igrači kao Gavranović koji je u formi. Da, i dobio poziv za reprezentaciju. Puno, da, ali kad pri dolasku je došao nakon teške ozljede. Takvi igrači koštaju puno. Mi nismo u stanju kupiti i potrošiti toliko. Ali možemo opet naći nekoga ko bi mogao biti kao Gavranović. Tako da se nadam da možemo naći igrača te kvalitete. Tu ti i tvoj sportski prvi suradnik Ivan Manci ima dobar nos. Mislim, vidim da... Da, puno pratimo igrače, puno gledamo, puno važemo i onda dođemo možda do situacije da dobijemo dobrog igrača za jeftinije nego što mu je stvarna vrijednost. Evo, Nena Paškvam pita čestitke legendi. Da li će ekipa ostati na okupu? Ne smije se dopustiti raspada, to si rekao, ne, tako? I to je to, Srećko. Prošle godine na kraju prvog dijela bilo je Dinamo 45, Rijeka 43, Hajduk 39. Sad smo 5 kola pri kraja, tako, nakon 15 kola, Rijeka je plus 6 u odnosu na Dinamo. Dinamo, kako vidiš Dinamo? Pa Dinamo trenutno nije u situaciji gdje dominira kao što je navikao u našoj ligi. Ti utakmice u Europi gdje oni doživljavaju i teške poraze i slabe igre i utječuju na njihovu igru u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Tako da ne pruža ono što bi stvarno trebao pružiti. Ja mislim da ima dobru i snažnu ekipu. Vjerujem da će on u zimskoj pauzi. Pojača se, misliš? Da, i da će drugi dio vjerojatno biti bolji nego što je bio prvi dio. Na nama je da zadržimo razinu koju imamo. Samo jedan put, kako si ti kad se ne ljutiš? Ja te nisam vidio nikog 40 godina da se ne ljutiš. Jer razbijaš šta, bacaš šta, ja znam, nemam pojma. Ljutim se na sunce sada. Ljutim se, ali to ne pokažem. Možda to nije dobro jer se u sebi grizem, ali često sam ljut, da. Često sam ljut, ali se to ne vidi. Kad si ljut, se ne javljaš na telefon, to je to? Javljaš se na telefon, idem negdje gdje neću s nikim razgovarati. Idem razgovarati sa medijima gore. Da. Tako da me rijetko vidi ko ljutan. Suprka Lidija te dobro dresira. Ona zna. Ona te dresira, dobro. Ona zna kad sam ljut. Gdje smo stali? Dinamo stali, tako da. Pa što se tiče Dinama i ovog kako je on... Novi trener Peter, osvojio prvenstvo i osvojio 3 pobjede po 1-0, 1-3-0. Pa ne znam, vrlo teško je tako treneru koji dođe u toj situaciji na takav način, tako da ne bi trenera ocjenjivo po sad pod ovim rezultatima koji jesu. Da, vjerojatno čovjek zna svoj posao. Sad je uvijek ovisi o situaciji u kojoj je i kako reagira ekipa na njega, kako se on snađu u tom gradu. Ti znaš da je Basakšir, Rijeka Ivala, 0-0 i 2-2, da je prvi u turskom prvenstvu. Pa to je neka naznaka koliko su dvije ekipe jake. I mi smo prvi u Hrvatskoj, oni su prvi u Turskoj. To pokazuje s kakvim smo protivnikom igrali. Šteta Evrope te, a? Da. I u zadnji nismo imali baš sreće sa Zrijebom, ali recimo da smo i ovako jakom turskoj ekipi bili smo bliže pobjedi i malo nas je dijelilo od prolaza. Imamo jednu anketu prije završnih minuta i sudačkog vremena. Aha.
Pa mislim da je, ove godine mislim da ćemo dobiti prvenstvo. Tako da dobro se pokazala Rijeka ove godine. Trnovit je put, trnovit put. Znate, svim srcem bi želio dušom da Rijeka bude prva, ali poslije Osijeka prije ne znam koliko godina, ja se sada plašim prvog gostovanja. Znate, moćne su sile koje djeluju. Vjerujem u Keka, vjerujem u igrače. Vjerujem da će biti prvaci, ali težak je put. Pa mislim da ovaj puta da. Kek ima ovaj živaca. To kratko mislim. A čujte, lopta je okrugla, šta da kažem. Rijeka je od početka najavila naslov za prvaka. Jer uvijek postoji prvi put. Evo sad ako ste gledali Čilića i Đokovića. Nakon toliko vremena Čilić je pobjedio Đokovića. Ali protiv ovoga drugog što je igrao izgubio je. Tako je Rijeka. Nakon toliko godina red je da se promijene, da Dinamo ne bude uvijek prvak. Rijeka to i zaslužio. Jer vidite sad terena kako je kiša padala, teren je bio kao da je bio na početku. S obzirom samo da budu psihološki stabilni i jaki. Da se ne umisle da su oni ti koji se ne mogu. Oni ne smije gubiti protiv malih klubova. Oni se tu ne mogu vaditi. Pa mislim ne samo protiv Hajduka, nego cijelu ovu polusezonu, odnosno jesenski dio, igramo jako dobro. Jako dobro i prvi jesmo i to i opravdava. Mislim da ćemo se i na kraju radovati. S obzirom da sam navijač Hajduka, drago mi je da je Rijeka pobjedila. Konačno da skinemo sa struna Dinamo. Smatram da je to možda čak i odlučujuća utakmica, tako da bi čestitao Rijeki, jako se navijač Hajduka. Dobro je, jadni su se mučili po kiši svakanji čas. A Hajduk je uvijek Hajduk, nema toga, ali sudac je dobro sudio. I tako, sve u redu, nema problema. Mislite da će Rijeka biti prvak? Mislim, trebala bi biti prvak ako suci ne umješaju svoje prljave prste. Srećko, rekao, dobra anketa, zadovoljno si? Da, je pa je svakako. Moćne su sile, kaže jedan. To je teško suci ne umiješaju prste. Da. Rijeka je toliko jaka, može reći da ne može čak ni Mamiću ni ovo šta znam. Tu je sjedio na tvoje mjesto prije mjesec dana sudac Bruno Marić, rekao da je Rijeka igra kao Real Madrid. Znači i kod sudaca je već druga percepcija neka. Da, kod nas je vrlo teško jer uvijek svaku grešku suca okarakteriziramo kao namjernu. Da, krađa, pljačka. Da, i sad neko od vas teško je sad, utvrditi šta je istina, šta nije. Zbog svih tih godina kad smo izgubili povjerenje u suce. A ja ne mogu tvrditi ničim da nešto postoji, neka urota, neka zavjera. Ja mislim da mi moramo nastaviti imati jaku ekipu, igrati što bolje možemo. Tako da što više pobjeđujemo, bez obzira na sve ovo što su ovi naši navijači rekli. Da, dobro. Ova Rijeka je stvarno uigrana igra, učinkovita je igra, atraktivna, nikad tako lijepo. Znači, jače od svih vanjskih sila, šta misliš? Da, pa evo rekao sam da teško je znati da li sile postoje ili ne postoje. Zato ja mislim da mi moramo misliti samo na sebe. Samo na sebi i nastaviti igrati što bolje. I na sljedeću utakmicu, što bi rekao Kek, samo prva sljedeća, a to je Slaven Belupo. Da. Slaven Belupo je recimo isto jedna od ekipa. Crna mrlja, Kekova crna mrlja, kup utakmica Belupo 0-3 prošle godine. Da. Recimo da je crna mrlja, crne mrlje se događaju u svim klubovima i svim timovima, tako da to je jedna od epizoda u naše kluba. Kako si dao dva dana slobodno u Mariboru, je li? Da. Surađuješ s njim dobro, ne? A ja mislim da je to odlično. Da. Ja cijenim njega, on cijeni mene, tako treba. Da, uzajamno poštovanje. Da. Dobro, i on je bio u Južnoj Africi dole. Nije, U Saudijskoj Arabiji. Trajao manje dva mjeseca. A je tvoja zadnja epizoda, nakon što si vodio reprezentacije Emirata, Omana, Jemena i Bahrejna, u Altavonu si trajao isto do tri utakmice. To je... Da, u Saudijskoj Arabiji je trajao tri utakmice. Iako nisam ni jednu utakmicu izgubio, ipak se nisam složio sa predsjednikom kluba. Nisam bio taj dovolj. Mora igrati. Da, a nije morao. I tu je došlo do... Je ti došlo neko kada Prince neki rekao taj mora igrati? Evo tu, ta ono je bilo, da, ali ja nisam to napravio. I otišao si?
otišao sam. Imaš svoj ponos? Da, ne znam, da. Možda treba koji put biti fleksibilni pa popričati. Ali recimo, takva je bila situacija. Imamo jedan EPP još. Srećko, igrači na posudbi. Solomon igra odlično dole u Istri, Collins je dole, Miloš je dole, tako? Da. Dangubić igra u Sloveniji. Krškom, dobro. Da. Dobro. Imamo Davida u Vitezu da, u Bosni i Hercegovini, koji isto igra pratite, dobro. Kako pratite igrače? Imamo Šarića koji igra u Sesvetama, isto. Pratimo sve, imamo naše scouti, imamo, odlazimo na utakmice, imamo iz tih klubova nas obavještavaju o stanju s njima. Mm. Tako da vjerujem da će neko od tih mlađih igrača uskoro se vratiti u Rijeku. U subotu igraju Hrvatska i Island bez publike opet. A ne znam, ne bi to ne, komentirao. Ne, govorimo o Hrvatska i Island, ne bez publike. To, ne, da, da. To je već glupo komentirate, nažalost. Pa, Hrvatska ima svoj status gdje je favorit u toj utakmici i vjerujem da bi trebala pobijediti. Island se dokazao na ovoj na evropskom prvenstvu i nakon toga da je snažna ekipa i da pobjeda neće biti ni malo, da pobjede neće biti ni malo lako doći. Da, put do pobjede bit će, da. Dobro, ali Ante Čačić ima jednu raskošnu reprezentaciju, ima mogućnost izbora, ali tako više manje, ne? Da, i uspije napraviti atmosferu gdje ekipa želi igrati, želi se nadmetati i radi kako treba sve kosu. Srećko, 27. svibnja, šta ćeš raditi posle utakmice? Ha, tako daleko nisam još planirao. 27. svibnja, zadnja utakmica, biće Riječka invazija na Maksimir. Može? Može, treba. Zatvoriti autoput samo prema gore? Da. Prema Zagrebu? Da, to bi bilo lijepo. Ali koliko sa 6 boda prednosti sa 3? Tako daleko ne mogu razmišljati, da. Da, i takve najave nisam navikao davati, ne, da, ne. Dobro, da, znam, da. Previše si rekao večeras. Da, to sam poznaviš se, raspričao sam se. Da, poznaviš se, da. Večeras si previše toga rekao. Da. Jesam. Je. Šta onda još imamo? Od svih trenera Rijeke, Keke najdugovješi, tu je Osojnak, Skoblar, igrača, njih četiri su pisali povijest svih. Pa evo, svi veliki treneri. Tebe nisam stavio. Da, ja sam bio godinu i po tu i da. Recimo da ne spada na ovu grobnu, su puno više napravili kao trener u NK Rijeci nego ja. Tako da slažem se sa njim. Slažem se sa ovim četvorkom? Da. Uvijek Spasojevića tu bi trebalo spomenuti, koji je napravio. Da, on je počeo nakon Zeca. Da, koji je napravio tu prvi jaku ekipu iz kojom smo počeli osvajati.
Još da kažemo samo Rujevica, teren je fenomenalan. Ilija Ančarović u komentaru od Sportske nove sam rekao jedini evropski teren u Hrvatskoj, tepih, kiši i jugu usprkos. Je, ovaj, cijeli kamp je evropski. Za jedan mali evropski grad, mali i evropski stadion. Sve na njemu kako treba biti. Sljedeća faza pokrivanje istočne tribine da ljudi ne kisnu i to je to. A ja kao sportski direktor dobro, ja to, ja. To želio, ne, da, ne, nisam upoznat sa svim tim fazama poručite, događaja. Da, da, ali volio bi da se to napravi. Poručite Miškoviću da, da pokrite ono još i to je to. Sečko. Neću, on zna svoj posao, tako da ja se neću miješati taj dio. Hvala ti, da. Sečko, na gostovanju. Bilo ugodno kao i uvijek. I mogu tu da si rekao više nego što sam očekivao. To je da. Dobro, sve sam napušteniji, da. Sljedeći put kad dođem, to će već biti. Sljedeći put da, 20... Više ću ja pričati nego ti. 28. svibnja. Da. Evo, možemo se dogovoriti. Hvala ti, Jugoslaviju. Da. Da gledate i bila to još jedna emisija. Orlando, vidimo se u ponedjeljak za 7 dana u 20 sati. Hvala što bili s nama i laka vam noć. Na moju tribinu dolaze stari i mladi. Na mojoj tribini nema nasilja. Na mojoj tribini se bodri i pjeva. Na mojoj tribini nema prekrivenih lica. Na mojoj tribini svi se ponose hrvatskim bojama. Na mojoj tribini nema rasizma i mržnje. Na mojoj tribini poštujemo različitosti. Na mojoj tribini nema baklji i huligana. Na mojoj tribini nema diskriminacije. Na mojoj tribini nema uništavanja. Na mojoj tribini nema govora mržnje. Na mojoj tribini vladaju respekt, ponos i strast. To je moja tribina. To je moja tribina. To je moja tribina. Jeste li vi na mojoj tribini?